u Lokvici. Raspisana je tjeralica za poduzetnikom Milom Gnječom zbog utaje poreza. Hajde za usta Gnječa! I ono nemoguće... Uhit je. ...lako postane... Što da za mene? Dogovoreno. ...moguće. Ideš sa mnom u Hrvatsku iz ovih stopa, jesme čuo? Ma vidiš što je ona paprena bogati, ma nemoj! Petra će mu napet pokupiti bogat da se ne baci! Na granici, u ponedjeljak nakon serije Istanbulska nevjesta na Novoj TV.